Zašto nam je lakše vidjeti loše nego dobro? Zašto mnogi koji govore o ljubavi samo lupetaju i zapravo bježe od realnosti? Zašto ne živimo više iz ljubavi? Zašto nam je važnije ono što imamo nego živjeti iz ljubavi onako duboko iz srca? Prvi i najvažniji odgovor je biologija. Mi smo predodređeni, mi smo stvoreni i duboko nam je ukorijenjeno da primijetimo prvo loše. Zašto? Zbog preživljavanja. Drugi razlog je taj što više govorimo o lošem. Zašto? Zato što opet u svrhu preživljavanja vrlo je bitno prenijeti informacije o potencijalnoj opasnosti nekome iz plemena. I zašto onda to trebamo mijenjati? I zašto upravo sada? Postoje dva razloga. Prvi je što je naša civilizacija dramatično napredovala i više nismo onako u životnoj opasnosti kako smo bili prije nekoliko stotina ili možda tisuća godina. Naš život je zapravo vrlo siguran i vrlo je malo pravih istinskih opasnosti po naš život. Drugo, nivo kolektivne svijesti je značajno viši nego što je bio ikada prije. No to ne znači da su ljudi sami po sebi došli na taj viši nivo svijesti, nego da imamo mogućnost razviti se. Sad, ono što se događa je da mi fizički ne radimo dovoljno ono što imamo potencijal i možemo. Dakle, vrijeme je da mi promijenimo način na koji mi doživljavamo svijet, zato što imamo mogućnost živjeti na višem nivou svijesti. Dakle, dvije najbitnije stvari su se zapravo promijenile i omogućile da živimo puno sretnije, puno zadovoljnije, puno ispunjenije. Ali većina nas i dalje živi iz preživljavanja. Vrijeme je da to promijeni. To možemo zapravo učiniti samo na jedan način. Jer postoji strana straha i postoji strana ljubavi. Mi sa strane straha ne možemo pustiti strah. Ništa nikad ne možemo pustiti, ali možemo uzeti nešto drugo. Istog trenutka, kad uzmemo nešto drugo, ono staro postaje pušteno. Dakle, polako iz stanja straha prelaziti u stanje ljubavi, ali ne one besmislene ljubavi koja zapravo ne znači ništa, nego ljubavi koja dolazi duboko iz srca. I zato ovaj kanal koji je bio posvećen osobnom razvoju i svih mogućih aspekata, od sada odlučujem fokusirati na to normaliziranje ljubavi. Da nam ljubav postane normalna, da nam postaje uobičajena, da nam postaje nešto što ćemo lakše i češće izabrati. Na taj način straha je sve manje, ljubavi je sve više, činimo za sebe dobro, rastemo osobno, a naravno onda možemo tu ljubav dati i drugima, jer činjenica je da mi volimo druge onoliko koliko volimo sebe. Ako ne volimo dovoljno sebe, nećemo nikada moći voljeti nikoga drugoga. Ako zavolimo sebe, ako naučimo zavoljeti sebe na najnježniji, najbolji i najmoćniji način, mi ćemo zapravo na taj način pomoći drugima ne da zavole sebe, nego da žive iz ljubavi više. Biće mi drago da sudjeluješ u tome, a u ovoj cijeloj priči možeš sudjelovati na dva načina. Ako još nisi, zaprati ovaj kanal. Ako znaš nekoga, imaš nekoga koga voliš, pošalji mu, proslijedi ovu informaciju, da svi zajedno idemo prema normalizaciji ljubavi i na taj način činimo dobro sebi i drugima. Hvala ti što si tu.